kao društvo, mi imamo, ja bih kazao, hitnu potrebu raditi na uklanjanju tih prepreka. Čuli ste informaciju da smo od lansiranja ovog našeg projekta već zaposlili 38 osoba sa invaliditetom i ja sam ponosan na sve koji na ovom projektu rade i na naš sustav, ali i na pravobraniteljicu, njezinu zamjenicu, saborsku zastupnicu, gospođu Sršen, na cijelu tu zajednicu, jer smo u zajedništvu sa njima uspjeli biti među prvima koji su se odlučili krenuti ovim putem, raspisati natječaj. Rekli smo, ovo je već drugi u posljednjih pola godine. Nakon prvog smo pozvali i koristimo i ovu priliku da pozovemo sve institucije, firme, poslodavce u Hrvatskoj da nas slijede. Tako da ih pozivamo i danas, jer mislimo i uvjereni smo da je ovo itekako vrijedna društvena inicijativa i da su ljudi koji ulaze u naš sustav itekako vrijedan doprinos cjelokupnoj državnoj društvenoj zajednici. Što prije krenemo, kao što je bilo i u ovom slučaju, prije ćemo uočavati neke stvari koje možemo popraviti. Ovdje se konkretno radi o tome da je na našu inicijativu se promijenila odluka da osobe koje realno, objektivno nisu mogle prije javljanja na natječaj ove vrste imati neko radno iskustvo, ta prepreka je uklonjena, a također što prije krenemo možemo više toga napraviti na poboljšanju radnih uvjeta, na stvaranju određenih i infrastrukturnih pretpostavki, dakle svega onoga što se u struci zove razumna prilagodba koja će omogućiti da ti ljudi svoju sposobnost da funkcioniraju u drugim, drugačijim uvjetima izvršavaju maksimalno moguće. Znači, poziv je svima da nam se pridruže, da se pridruže ovoj, ja bih je nazvao, inicijativi za stvarne promjene, da podrže i rad policije, da podrže rad Ministarstva unutarnjih poslova, jer mislim da i ova današnja konferencija za novinstvo svjedoči o tome da smo dokazali da ovo nije nikakvo mrtvo slovo na papiru,